Srebrna aura je najmoćnija koju vam život može dodijeliti. Evo kako ćete je prepoznati. Srebrna je najrjeđa boja aure, a pojavljuje se u dvije nijanse, tamnoj i svjetloj. U pitanju su vrlo nadarene osobe. Imaju izraženu intuiciju i vrlo su praktični. Njihove psihičke sposobnosti su na izuzetno visokoj razini, ali ih nisu uvijek svjesni. Podsvjesno biraju biti učitelji, konsultanti i mentori. Na ovom svijetu postoje ljudi istinski obdareni ekstrasenzornim sposobnostima, ali često o njima ne znaju ništa. Ne znamo ni kako ih prepoznati. Oni posjeduju takozvanu srebrenu auru i u pitanju su vrlo nadarene osobe. Imaju izraženu intuiciju i vrlo su praktični. Njihove psihičke sposobnosti su na izuzetno visokoj razini, ali ih uvijek nisu ni svjesni. Podsvjesno biraju biti učitelji, konsultanti, mentori itd. Ljudi sa srebrenom aurom su svestrani i lako se prilagođavaju različitim uslovima. Žele iskoristiti svaku šansu koju im život pruži, a intuicija ih usmjerava ka pravoj odluci u pravo vrijeme. Njihove sposobnosti ne donose dobro samo njima, već svima u njihovom okruženju. Ipak, srebrna je najrjeđa boja aure, a pojavljuje se u dvije nijanse, u tamnoj i svjetloj. Tamno-srebrna aura. U pitanju je prilično negativan znak koji ukazuje da u vašem životu postoji veliki strah. Također može biti znak zdravstvenih problema. Svjetlo-srebrna aura. Znak razvijene intuicije također može simbolizirati prihvatanje novih koncepata i ideja nosioca aure. Um ljudi sa srebrenom aurom je bistar i oštar, disciplinirani su i lako pronalaze rješenja za svaki problem. Ne vezuju se za materijalno i žive vrlo racionalno. Svi aspekti njihovog bića ispunjeni su jednostavnošću. Boja aure se vremenom mijenja. Ako trenutno imate srebrenu auru, moguće je da trenutno dobivate moć više sile. Ako imate osjećaj da postoji neka prepreka koja vas koči, ne brinite, uskoro će nestati. Prisutnost srebrene aure ukazuje da su teški trenuci vašeg života prošli ili su lagano počeli pripadati prošlosti. Vrijeme stagnacije je iza vas, a srebrna aura će vas u buduće štititi od negativne energije. Sačuvat će i vaše psihičke sposobnosti. Srebrna aura može vam donijeti mnogo prednosti, a ovo su samo neke od njih. Da vas čini jačim, daje vašem životu novi poticaj, pomaže da se izborite sa apatijom, pomaže da prekinete veze s toksičnim ljudima, pomaže vam također da prihvatite i ojačate zdravstvene veze. stil.kurir.rs atma.hr obrada treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam!